Mi smo IRIM, Institut za razvoj i inovativnost mladih. Jedan od naših najvećih projekata je Croatian Makers Liga, u kojoj sudjeluje 360 škola i ustanova, što pokriva više od 1/3 osnovnih škola. Sudjeluje preko 8000 djece, od čega više od 30% djevojčica, i podijelili smo 1800 robota M-Bot. Taj mali robot je vrlo zgodan da bi djeca kroz igru spontano naučila programiranje, da bi stekla dojam o robotici i automatizaciji na jedan njima vrlo pristupačan način. Umjesto 19-stoljetnog pristupa školstvu, mi trebamo kod djece razvijati vještine, među kojima je najvažnija vještina učenja, i sve ostale aktivnosti koje razvijaju otvoren duh i čvrst karakter. Sve ono što je potrebno toj djeci da bi bila ravnopravni sudionici društva i gospodarstva 21. stoljeća. I zato je krajnje vrijeme da napravimo radikalni iskorak i da uvedemo novu tehnologiju koju će dodatno pomoći djeci da uče nove vještine i usvajaju nove vrijednosti. STEM je akronim koji se danas koristi najviše u školstvu u svijetu, a i šire. Zapravo dolazi od engleskih riječi science, technology, engineering and mathematics. Mikrobit je uzbudljiva nova tehnologija koju su zajedno razvili BBC, Microsoft i mnogi drugi partneri i koja omogućava djeci brz i jednostavan ulazak u svijet modernih tehnologija. Mikrobit je kompletno malo računalo koje na sebi ima senzore, dakle kao nekakve ulaze, izlaz pomoću 5x5 displeja, dva bumbića pomoću kojega se ostvaruju dodatne funkcije. Dakle, on je posve skalabilan od onih koji su totalni početnici, jednostavno izvuku blokiće i na taj način mu daju neke naredbe, a oni koji su već vični programiranju mogu koristiti daleko naprednije funkcije. Radi se o tome da je cilj prestati biti samo korisnik onoga što je netko drugi napravio i postati stvaratelj sadržaja. Mi želimo od hrvatske javnosti prikupiti sredstva kako bismo mogli pribaviti 3600 mikrobitova koje bismo podijelili u 360 škola i ostalih ustanova sudionika Croatian Makers Lige. Kako oni već jesu u Croatian Makers Ligi i sami su se prijavili i entuzijastično sudjeluju, to je garancija da će ti mikrobitovi pasti na plodno tlo. Cijeli naš Croatian Makers pokret, a posebno ova inicijativa, može biti ključna promjena za živote mnogih mladih ljudi. Svatko tko sudjeluje u ovoj kampanji zapravo postaje dio promjene ne samo u hrvatskom školstvu, nego i u hrvatskom društvu. Sve industrije, sve djelatnosti su dodirnute ili se mijenjaju zato jer se dešava softverska revolucija. Dakle, ovo računalo je nešto što pokreće praktično softversku revoluciju. Ja vjerujem da će djeca, ukoliko se počnu s ovim igrati, biti dio te softverske revolucije. Ja vjerujem da će se vrlo brzo vidjeti već za 5 do 10 godina koliko je ovaj projekt vizionarski, gdje se daje mogućnost da se i igraju, ali i kroz tu igru rješavaju probleme. Također uče se kodirati, uče se informatički opismeniti, uče se robotici, uče se cijelom nizu izuzetno važnih znanja i vještina koje će im sutra jako trebati. Kroz ovakvu inicijativu mislim da možemo potaknuti mlade ljude da pokrenu svoje vlastite inicijative i poduzeća kasnije, kakve će imamo. Ja mislim da je to bitno posaditi te sadnice danas i kroz sljedećih 10 godina će se to sigurno biti puno plodova. Ako ste nas odlučili donirati ili ako sad niste u mogućnosti to napraviti, molimo vas da podijelite našu kampanju na društvenim mrežama i da proširite glas o njoj među svojim prijateljima. Ovom akcijom zajedno možemo cijelu Hrvatsku, a osobito našu djecu, uvesti u suvremenost.